predstavu u Kapadokiji, već u Prelogu, gdje se organizira festival balona na vrući zrak. Tolika je gužva, nema šanse da stojimo i čekamo, dođemo na red ili nešto. Toliki je vjetar da nema šanse da će iko poletiti u predviđenom vremenu. Ali imam jednu zanimljivost, to je da prvi putnici u košari tog balona na vrući zrak nisu bili ljudi, već životinje. Jedna ovca, jedan pjetao i jedna patka.